pozdrav, dragi dobri ljudi. Evo danas je petak kod mene. Ne pamtim, jako loše pamtim. A predivna kuća ovdje gdje sam prenoćio. Ako ste gledali jučerašnju epizodu, samo mi je krevet, još nikad ovako kratak krevet nisam imao. Točno je 1,80 m. Ja sam 1,80 m. I točno glavom i nogama udaram u ove šipke dolje. Tako da... Ali nema veze. Bilo je jako lijepo, jako mirno ovdje. I rano je danas još. Pošto... Inače, nemaju doručak ovako u albergima. Ali evo danas da, tako da sam rekao, ostajem još malo na doručku ovdje. Staljinu. Vidite samo plahtu i za jastuk presvuć i to je to. To se onda svaki dan ovako isto spremi, pokupi i preda. Ništa, sad krećemo. Krećem. Sve sam kupio. Da. Most beautiful women here on the Camino. Oh, I really so like much. It. So thank you very thank much. You I so enjoyed much. It so much. Oh, yeah. Thank you. Okay. Gracias, gracias. Además estaba yo todo el rato pensando. Buen camino, señores. Evo imali ste prilike vidjeti predivne žene. Ova dvije iz Brazila. Toliko su me oduševile. Toliko su fine i sinoć bile. Tu su me pustile da sjedim ovako vani i uživam do, ne znam, do 11 sati na večer, što nije u biti običaj ovdje. Pripremile doručak za sve nas ovdje. I to žene dobrovoljno rade. Znači, ispričale su mi, biti jedna mi ispričala priču sinoć, da je i ona bila u početkom četvrtog mjeseca ovdje na Kaminu, biti cijeli četvrti mjesec i da je sad evo produžila boravak u Europi i dalje i dobrovoljno sad već radi više od mjesec dana ovdje. Tako lijepo vidjet koliko dobrih ljudi ovdje ima, nevjerovatno. Ali evo da krenem. Da ne gubim minute ovdje. Još me, ne znam ko, ali neko oduševio
Sinoć sam oprao veš, ostavio sam veš ovdje iza albergija da se suši i ostale su čarape i dvije majice još iza. I ja mrzim, nikad ne koristim one kvačice za veš. I kogod je to bio, neko, sad odem po veš ujutro, vidim sve sa kvačicama lijepo zakačeno. Da. Tako da, možete se zamisliti kakvi ljudi ovdje svi jesu, kad neko, iako nije njegovo, brine se o drugim stvarima. Fenomenalno. Evo, napuštam ovo predivno mjesto. U mjestu Via Dambos del Paramo i prolazim ovdje pored, ja mislim, jedinog restorana u selu, u mjestu, gdje, ja mislim, evo, prvi put nisam večerao o 2,5 tjedna u restoranu negdje, nego u albergeu. Bilo je kasno, već sinoć bio sam umoran, nije mi se čak ni dalo preći cestu ovdje i ovih, koliko, 200 metara. Tako da sam si već popodne bio otišao u market ovdje. I baš sam se nasmijao na komentar Simone. Na temu mojeg omiljenog jela ovdje. Ne znam koliko puta sam već grah jeo ovdje sada, tako i sinoć. Doduše prvi put iz konzerve ovdje, a ne u restoranu. To je stvarno specijalitet ovdje, sjeverne Španjolske. Zove se Fabada Asturiana. Znači, po regiji Asturije ovdje. I toliko mi odgovara, pogotovo kad sam ovako jako, jako gladan, onda si, evo, skoro svaku večer za predjelo pojest porciju graha. I uvijek je isto, znači, da li u restoranu ili, evo, sinoć iz konzerve, grah, bijeli grah, i imate komadić neke kobasice, onda mali komadić krvavice unutra i mali komadić peka. Tako da je uvijek isto. A što se reakcije tijela na svakodnevnu porciju graha tiče, ne znam, mora da je poseban grah neki ovdje. Barem ja ništa ne osjećam, niti primjećujem kod drugih, tako da... Da, ali hvala Simona, lijepo si me nasmijela jučer, sinoć. Evo pogled još na glavni trg ovdje, sela. A koliko je, 8 i 15, 18 stupnjeva. Fino vrijeme, toplo danas, već ujutro. Oblačno, evo prvi dan da je ovako oblačno nakon točno... A više od 2 tjedna, evo, sigurno 15-16 dana sada. Danas je, ne znam ni koji dan, ja mislim da je već 18. 19. dan ovdje. Cilj današnje etape je gradić Astorga, opet malo veći gradić. 29 km je duga etapa. Vidjet ćemo, osjećam se jako, jako dobro. Evo, ovo, ja mislim, stvarno, što se mog tijela tiče, najbolji dan do sada. Stvarno sam se jučer fino odmorio. Stigao sam 3 popodne već ovdje i... Tako da, ipak bolje ovako malo ranije krenut, ranije stić i onda imati više vremena za odmorit se. Evo danas Camino
čak po prvi put ovako ide uzduž glavne ceste. Nadam se da ne daleko više. Aha, evo tu je već kraj. Stvarno se nadam da današnji dan neće biti kao jučerašnji. Ono da bude cijela etapa uz ovako glavnu cestu. Opa, lijepi alberge isto ovdje. La Huella sa bazenom čak. Ima više takvih mjesta, znači. Mjesto je San Martin. Tu sam jučer, sinoć trebao stići, ali nije mi se dalo ipak više hodat tih, koliko evo sad, 4-5 km. Tako da sam ostao tamo gdje ste imali prilike vidjeti. Pun pogodak, opet. Buen camino. Nevjerovatno kakvih ljudi ovdje ima. Još se mislim zašto u ovom pravcu, kad kaže krenuo iz Francuske u Santiago i sad se vraća opet nazad. Nikad kraj ovom putu uz glavnu cestu. Samo mijenjam strane, malo je sa desne, pa sa lijeve, pa sad opet sa desne strane. Evo, stigao sam u mjesto Hospital de Obrigo. Nakon 2 sata točno. Super mi ide danas. 2 sata, 12.5 km već. Lijepo je, evo, predivno na ulazu već. Par ljudi ovdje, malo sam popričao s njima. Isto ovaj toranj, ne znam, opet rode na krovu gore. Non stop, cijelo vrijeme. Sunce je već, evo, isto malo prije pola sata izašlo. Ne kao prošlih dana, ali opet je sve ljepše, nekako sve ljepše izgleda kad je sunčano. Da, rekao sam, evo, stvarno uživam opet danas. Već sam, ja mislim, 3. dan sad bez nekih prevelikih bolova, bez tableta, to je najvažnije. Mislim, boli, ne da sad mislite da ne boli ništa, ali ne boli da sam povrijeđen ili tako nešto. Boli zato jer je tijelo jednostavno umorno svaki dan. Pogotovo nakon dužih dana, kad pređete, ne znam, 27, 30, preko 30 km, i nemate jednostavno vremena dovoljno se odmoriti, jer u biti svaki dan se kreće dalje, tako da. Ali to je u biti isto smisao cijelog ovog puta, da se čovjek malo bolje osjeti. Ali mogu reći, evo, nakon 2 tjedna, 2,5 tjedna sada, toliko je lakše krenut, hodat svaki dan. Ruksak, evo, ne znam, 10, 11, 12 kila, sve zavisi koliko vode imam još unutra. Kad to usporedim sada sa prvim tjednom, prvih par dana, evo, kao da ga ne osjećam više, toliko se tijelo navikne na cijeli ovaj put. Vidite ovo, ovo sad uopće nisam očekivao ovdje.
je li to rijeka, pa most ovolike sada. Ora, danas gdje sam? A ili šta je to? Da, piše, evo, Rio, a nije Obrigo, nego Orbigo. Da, stvarno, vidi kako lijepo to izgleda ovdje. Ne znam, mi se vidi, da, sa ove strane se vidi sad, vidi kako to lijepo izgleda. Opa. Evo, to je sad nagrada za čitav ovaj put sada, danas već koliko 2 sata uz cestu, jučer čitav dan. Od kako sam izašao iz grada Leona, tako da je ovo sad valjda nagrada za sve to. Predivno stvarno, vidite ovo. Šta god to je, da li je sad to neko igralište ovdje, ha. Stvarno predivan ulazak u gradić ovdje. Nisam ovo očekivao. Nakon dugo, dugo vremena opet nešto ovako lijepo vidjeti. That's why we stopped here, right? Yeah. Oh wow, yeah. Those nice words, you know. Yeah. It's not you, just just to. But I just feel like you missed the best part. That's my way, you know. I'm also filming every day and trying to save all the emotions and memories from here. Yeah, that's my way to record. But that's what is important for you is. If anyone judges what you're doing, remember what's in your heart, and that's what I tell my son. But most of people do, you know? Yeah. Yeah. They judge because that's not the normal way of life. Yes. You know, you need to work until you are 60 or until you die maybe, but that's... Like my husband owned a specialized trucking business. Yeah. And it's always been, we were very healthy, both of us. And he just sold his business and retired. Mm-hmm. We're lucky, he's young. But up until then, we always made time together important. So when he was home, we did things with our children. We took them to the park, we did all the, that was quality time. But it was 12-hour days or more, 6 days a week. And we kept saying, when we retire, we will. Because we just assumed we would be healthy, because we were always healthy. That's what all people do, And then my life changed. Yeah. So that's why I joke with my husband that he could trade me in on younger women. Yeah. But he loves me, and we're trying to get my health as healthy as possible. Yeah. And he supports me doing these crazy things. That's great. But just one question. So you mentioned your son. Yes. Would you see the things differently, like 10 years ago? No, I've always had the same view. Really? I've told my children. That's great. I have told my children from the time they were little, because he, genius IQ, he was going to be an astrophysicist, and his girlfriend talked him out of it. So that's partly him giving up engineering. It wasn't his passion. And I always said to my children, he was always stressed, a little boy.
thinking he had to do something amazing because of the brain God gave him. Yeah. And I say, no. I would tell them all the time that happiness isn't... Find the right thing just for you. And I also teach my children, don't chase money. Oh, yeah. If money is your goal, you will never be happy. Yeah. You have to be happy in life with the simple things in life. So, yes, this is what... But it's difficult in our society. That's what most people do, you know. My in-laws? Money is everything, and everyone is chasing money. So. Yeah, like I get, when I tell the story, some people is like, oh, I'm so sorry that he quit his job. It's like, no, I congratulated him, just like I'm congratulating you. You are doing the right thing. Thank you, yeah. But listen to your heart, and no matter if someone doesn't accept your change, that's their problem, not yours. Yeah, that's exactly why I'm here. So this is my main message every day. Just, you know, listen to my heart. Yes. And listen what the heart tells me. So this isn't today, a good heart. Where to go and what to do. I picked these up along the Camino. It's a heart. So a heart from Penny. You keep it. I was going to carry those in. Sorry? I was going to carry. No, don't worry. It's my job. So I picked them up, Penny, along the way. Yeah. So you can keep that. That's so beautiful. Thank you very much. And be strong. And congratulations, as I said. And you too. So it's an amazing story. I don't... We're going out. I'm leaving. No. Habla español o un poco. No quiero ser grosero, pero no se lo diga. I don't say it before. Yeah. But in 10 or quarter close. Yeah, that's right. No problem. No problem. We are almost... Sorry for... Just a short copy. No problem. Thank you very much. Yes. Wow, that's... I have... You made my day, you know. This is... That's great. That makes me happy. That's great. That makes me happy. Yeah. So beautiful. Very happy to meet you. So always look for hearts. I know. In the sky. I know. That's what... Yeah. Yes. Yeah, I see them everywhere. Yes. Yeah. Gracias. Great to meet you. We will see each other again. Of course. Enjoy. Thank you. Bye-bye. Have a great day. Bye. Predivno mjesto, predivna žena, evo stvarno, nisam već par dana ovako nešto opet doživio kao ovdje sada. Slučajno naiđeš, pričali smo sad 20 minuta, žena je već četvrti put ovdje na Kaminu. Teško bolesna, bila je sportašica čitav život, kaže, i prije 5-6 godina, nisam točno razumio o kojoj bolesti je priča, ali kaže da joj krv u biti truje čitavo tijelo, organe. U Kanadi živi, kaže da svakih 6 tjedana leti iz Kanade za Njemačku na par dana. Tamo je čista krv i fenomenalno. Pogotovo sad ova priča kako ona gleda na svijet, kako ona odgaja djecu. Meni je čestitala, evo, na mojoj odluci u životu. Pošto sam rekao da sam ovdje iz razloga jer slavim svoju prvu polovicu života. Očekujem da će druga polovica biti Camino bez prestanka. Tako da podsjetio sam ju na sina koji ima 30 godina, je rekla, koji je sad već donio tu odluku i ima totalno njenu podršku. Kaže isto, to je ono što ja uvijek svoje djeci govorim. Niko ne očekuje od vas da budete neko i nešto u životu, nego
jednostavno nađite svoj put i budite sretni, to je najvažnije. Što prije to čovjek shvati, razumije da novac, to je isto spomenula, nije najvažnija stvar u životu, to bolje ćete se kretat kroz ovaj život koji imamo samo jedan. Evo me, evo nas opet u prirodi, napokon, nakon koliko zadnjih dan i pol, od kako sam napustio grad Leon. Predivan osjećaj opet biti u ovom miru, u ovoj tišini ovdje. Ali ne samo to, evo proveo sam sad zadnjih sat i pol sa Penny, Kanađanka sada koju sam, evo kažem, prije sat i pol, vidjeli ste u ovom kafiću, upoznao. Tako divna žena. Toliko smo si imali šta za ispričat. Prvi put sam evo sa njom sada nakon 2,5 tjedna progovorio o nekim situacijama mog života, o situaciji sa mojim roditeljima. Kao da mi ju je neko poslao ovdje. U točan trenutak, baš sam evo jutros razmišljao o cijeloj toj temi. I onda se pojavi ovakva osoba. To je... Ne znam, teško, jako teško opisati zašto i kako se to ovdje događa. Zato sam i njoj objasnio isto zašto ovo radim, što ovdje radim, zašto snimam. Zašto mi je potrebna ova mogućnost snimiti sve te situacije. Teško bi inače sve to zapamtio što se ovdje događa. Ali ne samo to, nego isto i mislim i vjerujem da mnogim drugim to može pomoć, kao što je i meni isto pomoglo, ne znam, zadnjih 5, 10, 15 godina gledajući mnoge druge ljude sa istim, sličnim problemima. Tako da... predivno, stvarno. Ne znam, jeste vidjeli malo prije. Još dok smo u kafiću bili. Upoznao sam ženu, znali smo se evo kroz razgovor 20 minuta. I ona je osjetila to nešto u meni, ja u njoj. I taj zagrljaj. Osjetiti tu toplotu, tu, znači, tu iskrenost. To se rijetko gdje može naći. Tako da mi je, evo, kažem, u obliku srca kamen koji je našla ovdje na putu isto poklonila. Evo i to se dešava. Ja mislim da sam se sad prvi put stvarno izgubio ovdje. Skrenuo sam, izgleda desno, di nisam trebao skrenuti. Već prije
ne znam, kilometar otprilike. Tako da sad razmišljam ili se vratiti ili nekako nastaviti ovdje dalje. E, jebi ga. Ništa. Evo, i to se događa. Prvi put sam se izgubio sada. Skrenuo sam desno gdje nisam trebao skrenuti, izgleda. Prije 10 minuta već. I izgledalo mi sumnjivo, jer nema nigdje više nikakvih znakova da sam na kaminu. I evo, sad sam tu na kraju ovog nekog puta. Samo razmišljam da li da idem tu popreko ili da se... Šta je pametno? Ili nekako nastavi dalje još ovdje. Samo mi je sumnjivo ovdje. Ovo je sve suho. Lako moguće da ima čak i zmija negdje ovdje. Ne znam baš. Ali ništa, idem barem pokušati. Barem mali putić neki ovdje. Izgleda da su ipak neki barem skrenuli kao i ja već ovdje. A zato evo, vidite ovu tišinu, ljepotu oko mene. Tako da se isplati ponekad možda i skrenut gdje se ne treba. Evo me, opet na pravom putu. Eno, peni tamo, stigla me skoro. Ja sam sad obišao sve okolo nekako. Nemam pojma zašto sam tu skrenuo. Stvarno nemam pojma. Evo ga, pravi put ipak. Izgubio sam sigurno sad 20 minuta. Znam da sam ove tri žene prije, ne znam, 15 minuta prije nego što sam krivo skrenuo obišao, sad su evo ispred mene. Kako uživam opet u ovoj prirodi, u ovom putu ovdje. Toliko obožavam, kad je, spomenuo sam već jedan put, kad je ovako sve suho oko mene, toliko me, ne znam, možda i podsjeća na Istru, na Dalmaciju. Sve bi to moglo isto biti tamo, negdje, ovako. Pogotovo kad sunce ovako još prži. Divota, prelijepo, stvarno. Evo i po neki biciklisti se muče kao i mi. Barem jedan od njih. Rijetkih koji ne voze e-bicikle. Oh,
Predivno. Evo i sad recite da ovo ne bi moglo biti negdje u Dalmaciji, ne znam, ili u Istri. Ovako, cesta prema moru, prema plaži dolje. Predivan osjećaj, stvarno. Osjećam se ko doma sada. A to je točno taj put, taj dio kamina koji sam najviše očekivao. Evo ljudi, ovo je vrhunac sada mog kamina. Ovako sam si ja to zamišljavao prije nego što sam krenuo na ovaj put. Ovako je to izgledalo u mojoj glavi. Sve suho oko mene, kao ovdje sada. Ovako, jel vidite put onako? Dug, vijugav put. Prašina, sunce, vrućina. Toliko sam sretan sada. Ovo je... Ovo je najljepši dan do sada, stvarno. Vjerujte mi ljudi, sad bi najradije htio pitat ove ljude ovdje, kogod to je, čiji god to je mjesto, da im otkupim ovo i da ostanem ovdje neko vrijeme. Kakav osjećaj. I met one guy, I think he was also from Italy. Okay. Yeah. Also going, like, he went from Italy to Santiago. Okay. Okay. Yeah. Ah, okay, okay. Yeah. Sí, sí. So you too. Yes, sí, sí, sí. Beautiful. Thank you. Thank you. All the best for you. Have a look. Bye-bye. Pogledajte ovaj predivan pogled, ljudi. Na grad dolje.
grad Astorga. Ne znam šta je danas, ali danas je poseban dan. Toliko lijepih slika, priča za pamćenje, toliko emocija danas već, evo, nevjerovatno. All right. No. See you in Astorga. Are you moving on? All right. Si, si. Bye bye. Señor Jaime. Evo ga, ljudi. Pola sata kasnije. Već sam ovdje na ulazu blizu grada, grad Astorga. Smijem se baš ovdje na glas. Ko je izmislio ovu konstrukciju ovdje? Svaka mu čast. Evo, kilometar više sad za mene. Dok se popneš gore na jednoj strani i spustiš dolje opet na drugoj. E, moji arhitekti, pogotovo mi ovo jako lijepo zanimljivo, kako su stavili gore ogradu da se ne može valjda niko baci dolje pod vlak, a samo tu, to je bitno, na najvišoj točki gdje ne možeš pogledat prema gradu, ali ovdje nema ništa. Kad pametni ljudi nešto idu konstruirati. Evo vidim reklamu, vidim, samo da stanem kratko. Vidite plavu reklamu, plavu tablu tamo, piše spa, Via de la Plata. Evo, dok sam se ja borio, evo samo da vidim kojim putem da idem dalje ovdje. Gdje je Camino? Ovdje je Camino. Dok sam se borio sada pola sata sa ogromnim bokadiljom tamo u restoranu, rekao sam, ajde, pošto je danas neki stvarno poseban dan ovdje, najljepši do sada, na pola puta sam otprilike, skoro malo više, u biti malo više, ali nije bitno.
Plus, spomenuo sam danas, slavim s ovim kaminom prvu polovicu mog života. I tako da sam odlučio sada, malo prije, evo prije pola sata, rezervirati si zadnju sobu ovdje u hotelu. Tako da evo, jedva čekam, toliko sam se umorio danas, nisam mislio da će tako naporno biti ovih koliko, a sad već malo više od 30 km. Šta kaže pametni telefon, evo 32,1, znači dok ja stignem 33 km i danas, tako da jedva čekam da evo prvu noć nakon 18-19 dana provedem opet sam u komfortnoj hotelskoj sobi. Pita me žena kuda idem, pošto nisam skrenuo lijevo tamo, gdje put dalje vodi, nego desno. Znači mi se vidi već. Evo, ja mislim da je ovaj tu gore. Ipak nije ovaj. Moram tu još gore 500 metara produžiti. Čak. Opa, odmah direktno na Plaza Mayor. Moram se samo nešto popiti još ovdje. Sjest malo par minuta. Toliko sam se oznojio opet. A ne mogu tako u hotel ulaziti. Tako da barem koliko toliko izgledam za ulazak u hotel. Spomenuo već koliko mi na živce ovo ide s ovim čepovima. I danas još ujutro dok sam pio vodu,
mislim, kako sam to već spomenuo jedan put, i onda se pitam zašto ne na velikim bocama. Koja je razlika sad da na velikim bocama ne mora čep biti uz bocu, a na mali mora? Stvarno, to je stvarno, neću reći šta je to. Neću se pokvariti dan danas, predivan ovakav. Ja sam rekao već koliko uživam ovdje. Predivan pogled ovdje, pogledajte na katedralu. Na katedralu, a prije katedrale smo tu. Evo, hotel spa. Okay, 106 is the first block. Yeah. Muchas gracias. Kreveta nakon 2,5 tjedna pravog. Oh, majko. Evo, dragi ljudi, stigao sam napokon. Ako ste uspjeli gledati do kraja, puno hvala. I za danas završavam. Dosta je bilo, ja mislim. Treba malo i odmoriti. I vidimo se sutra onda opet ujutro.